Glava druga. I naumi Salamun da zida dom imenu gospodnjem i dom carski sebi. I odbroji Salamun 7000 nosilaca i 80000 koji će tesati u gori i 3600 nastojnika nad njima. I posla Salamun ka Hiramu, caru Tirskome i poruči mu. Kako si činio Davidu, ocu mojemu, i slao mu drva cedrovih da zida sebi kuću gdje će sjediti, učini tako i meni. Evo rad sam zidati dom imenu gospoda Boga svojega, da mu ga posvetim, da se kadi pred njim i kadom mirisnim, i da se postavljaju hljebovi vazda i da se prinose žrtve paljenice jutrom i večerom i u subote i na mladine i na praznike gospoda Boga našega, što treba da biva u Izraelu dovijeka. A dom koji ću zidati bit će velik, jer je Bog naš veći od svih bogova. A ko bi mogao njemu sazidati dom, kad ga nebo i nebesa nad nebesima ne mogu obuhvatiti? I ko sam ja da mu sazidam dom, nego samo da se kadi pred njim? Tako sada pošli mi čovjeka vješta, koji umije raditi od zlata i od srebra i od mjedi i od gvožđa i od skerleta i od crvca i od porfire i koji zna rezati, da radi s umjetnicima koje imam kod sebe u Judeji i u Jeruzalemu, koje je dobavio David, otac moj. I pošli mi drva cedrovih i jelovih i algumima s Libana, jer znam da sluge tvoje umiju sjeći drva libanska. A evo sluge će moje biti s tvojim slugama, da mi priprave mnogo drva, jer dom što ću zidati bit će velik i divan. A evo, posljednicima koji će sjeći drva, slugama tvojim, daću pšenice ovršene 20000 kora, i 20000 kora ječma, i vina 20000 vata, i ulja 20000 vata. I odgovori Hiram, car Tirski, u knjizi koju posla Salamunu. Što gospod ljubi svoj narod, zato te postavi carem nad njim. I govoraše Hiram, blagosloven da je gospod Bog Izraelov, koji je stvorio nebo i zemlju, što je dao caru Davidu sina mudra, pametna i razumna, koji će sazidati dom gospodu i carski dom sebi. Šaljem ti dakle čovjeka vješta i razumna, Hirama Abiba, sina jedne žene između kćeri Danovih, kojemu je otac bio Tirac. On umije raditi od zlata i od srebra, od mjedi, od gvožđa, od kamena i od drveta, od skerleta, od porfire i od tankoga platna, i od crvca, i rezati svašta, i izmisliti svašta vješto što mu se da, neka radi s tvojim umjetnicima i s umjetnicima gospodara mojega, Davida, oca tvojega. Neka dakle pšenicu i ječam, ulje i vino, što je rekao gospodar moj, pošlje slugama svojim. A mi ćemo nasjeći drva na Libanu koliko ti god treba, i spustit ćemo ih u splavovima morem u Jopu, a ti ih odande vozi u Jeruzalem. Tada Salamun izbroji sve inostrance koji bijahu u zemlji Izraelovoj poslije brojenja, kad ih izbroji David, otac njegov, i nađe ih se 153600. I odredi od njih 70000 koji će nositi i 80000 koji će tesati u planini i 3600 nastojnika da nastoje da radi narod.